za nadbiskupa našega Josipa, za sve biskupe, svećenike i đakone crkve i za sav vjerni narod. Usliši našu smjernu molitvu za našu zagrebačku nadbiskupiju i njene službenike, da darom Tvoje milosti svi vjerno Tebi služe po Kristu, gospodinu našemu. Naša župa svetoga Josipa, okupljena na slavlju Dana Gospodnjega, živi posebno ozračje svečanosti, jer danas uvodimo u službu vašeg novog upravitelja župe, velečasnog gospodina Damira Ocvirka. U susljednosti u kontinuitetu župničke službe izražava se pastoralna narav crkve u kojoj Krist živi i djeluje po onima kojima biskup povjerava jedan dio zajednice vjernika. Zagrebačka nadbiskupija, nadbiskupski duhovni stol, Zagreb, 6. srpnja 2012. godine. Velečasni gospodin Damir Ocvirk, vicerektor, Zagreb. Zbog potreba pastoralne službe i sporazumno s vama, ovime vas u skladu s kanonskim odredbama imenujem upraviteljem župe svetoga Josipa u Zagrebu Trešnjevka. Vaša služba u župi svetoga Josipa počinje u nedjelju 26. kolovoza 2012. godine, kada će vas, nakon što se tijekom svete mise župljanima pročita ovaj dekret, monsignor Ivan Šaško, pomoćni biskup i generalni vikar, predstaviti župnoj zajednici i uvesti u službu. Tim činom dobivate sve ovlasti potrebne za vršenje službe u povjerenoj vam župi. Kao upravitelja župe obvezuju vas iste dužnosti te imate ista prava kao i župnik. Na vas i za vašu novu službu zazivam blagoslov Boži te zagovor Marije, Majke Crkve i blaženog Alojzija Stepinca. Vlastoručno, nadbiskup Josip kardinal Bozanić. Dragi vjernici, sam očitujem zahvalnost vašemu novom upravitelju župe za suradnju u proteklim godinama kada je bio u bogosloviji i istinski vjerujem da će ta suradnja između njega i biskupa imati istu snagu na dobrobit crkve. A sada, draga braće i sestre, u njegov životopis ulazite vi. Baš kao što i on postaje novim pratiteljem i dionikom vaših životnih koraka. Jedni drugima postajemo nove stanice životne knjige koju u ruci drži naš stvoritelj i gospodar. Znam da si vi toliko puta nađete pred pitanjima o vlastitoj budućnosti, zbunjeni mnoštvom dojmova, a posebno mi je stalo do onih dojmova o crkvi, o nama koji pokušavamo živjeti Kristov poziv u služenju braći i sestrama, svjesni svojih nesposobnosti i svojih granica. Bog ne želi da glumimo tuđe živote. U punoj nas slobodi pita i govori istinu. Samo se pred istinom može životno reći: Gospodine, komu da idemo? Ti imaš riječi života vječnoga. Sjetio se Petar da ne živi čovjek samo o kruhu, nego od svake Božje riječi. A iz dana u dan uvjeravani smo da se živi samo o kruhu. No ni kruha nema,
i bit će ga još manje ako nedostaje ljubavi među nama. Jer život se ne mjeri gospodarskim planovima, nego ipak ljubavlju, molitvom, zajedništvom, koliko god nam se smijali. Jer odavde, s ovog oltara, ne iz mudrih rečenica biskupa, dolazi snaga koja crkvi daje sigurnost da život preživljava. Ta Božja riječ živi u živoj zajednici vjere, osobito župe. Župa je uvijek prostor djelovanja Kristova tajstva, pred kojim treba biti ponizan i zahvalan. To nije župnikovo radno mjesto, nego život jedne zajednice. U njoj župnik ima svoje iznimno važno i odgovorno mjesto, ali bez župljana je rast zajednice i životno župe nezamisliva. Župnik se brine za navještanje Božje riječi, za organiziranje pastorala, za dodir od tajstva s konkretnim prilikama u kojima se ljudi nalaze, a osobito je zadužen za sakramentalni život, za onu tajnu koja je titra i nedohvatljiv i neizreciv, koji ne može stati u dokumente i koji se ne može živjeti ako ne gori srce. Braće i sestre, župnik je na čelu suradnje vas, vaših predstavnika u pastoralnom i ekonomskom vijeću, ali ponavljam, onaj titraj ne smije nestati. Župa je mjesto na kojemu se prepoznaje kršćanska osjetljivost za potrebe bližnjih, za društvenu pravednost, za obrazovanje i odgajanje djece i mladih. Župa u svojim molitvama i djelima odražava svoju vjeru i lice crkve. Stoga vas molim, braćo i sestre, da se ovom mladom upravitelju župe Damiru od prvih dana pomažete, da budete uz njega, da ga prihvatite s ljubavlju i s poštovanjem, jer nije došao kao najamnik. I nemojte se držati po strance stidljivo, nego se svojim sposobnostima uključite u život župe. A to ne znači u neku organizaciju koja ima iznad nekoga tko upravlja pameću i slobodom, nego biti u živome tijelu koje pati i koje se raduje. I dalje u ovoj predivnoj župi nastojite razvijati što više župnih djelatnosti. U župnika možete, a na to smo pozvani, graditi katoličku kulturu koja toliko nedostaje našemu hrvatskom društvu. Iskreno odgovorite na pitanje koje nam Isus danas postavlja, ne zaboravljajući da postoji dom vjere, da postoji crkva i u njoj pulsirajući život ljubavi. Gospodine, komu da idemo? Mi smo danas odgovorili na to pitanje. Ovdje okupljeni, sa svim svojim dvojbama, nesigurnostima, sa svojim iskustvom grijeha, znajući da Bog uistinu želi dobro čovjeku, i uvijek pokazujemo križ kao mjeru naše vjere, kao mjeru našega djelovanja, bez obzira što o nama govorili i bez obzira kako se drugi prema nama ponašali. U nama moraju vidjeti ono što su oduvijek vidjeli u crkvi, što ih je zbunjivalo i poticalo na razmišljanje. Gledajte kako se ljube. Gledajte kako pripadnici crkve žive svoj život u teškoći i u veselju. Gospodine, komu da idemo? Nismo našli bolji odgovor. Kada smo mislili da je tu, opet su nudili logiku da čovjek živi samo o kruhu. No kruh ne živi od ljudskog rada, nego od ljubavi. Predragi sine, dragi Damire, pred narodom koji se povjerava tvojoj brizi, obnovi odluku što si izrekao prilikom svoga ređenja. Zato te pitam, hoćeš li svoju službu,
neprestano ispunjavati kao valjan suradnik biskupskog reda i pastir gospodinova stada pod vodstvom Duha Svetoga. Hoću. Hoćeš li Kristova tajstva pobožno i vjerno slaviti na slavu Božju i na posvećenje kršćanskog naroda prema predaji crkve? Hoću. Hoćeš li službu riječi u propovjedanju evanđelja i tumačenju katoličke vjere dostojno i mudro ispunjavati? Hoću. Hoćeš li se s Kristom, vrhovnim svećenikom koji je samoga sebe prinio za nas Otcu kao čistu žrtvu, danomice sve tješnje sjedinjavati i s njim samoga sebe posvećivati Bogu za spasenje ljudi? Hoću. Obećavaš li zagrebačkom nadbiskupu Josipu i njegovim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji je u tebi započeo dobro djelo, neka ga i dovrši. Gospodinu na daru crkvenog zajedništva, izrecimo svoje molitve, osobito moleći za novoga župnika i cijelu župnu zajednicu. Za sveopću crkvu, a osobito našu zagrebačku nadbiskupiju i njezine pastire, nadbiskupa Josipa, pomoćne biskupe Valentina, Ivana i Miju, ispuni ih snagom Duha Svetoga, da obiluju mirom i radošću, te budu vjerni navjestitelji Tvoga evanđelja, molimo te. Za našu župnu zajednicu Svetoga Josipa, da otvorena poticajima Božje riječi i obogaćena darovima i poslanjem vjernika, napreduje u zajedništvu na putu svetosti i međusobnog služenja, molimo te. Za našega novog župnika Damira i župnog vikara Jakova, da ustraju u nasljedovanju Tvoga sina, dobroga pastira, te da svojim svjetlom prosvjetljeni prepoznaju potrebe ove zajednice i odgovore im poslušni poticajima Tvoga duha, molimo te. Za siromašne, bolesne i sve župljane u potrebi, da svojim patnjama nadopunjuju što nedostaje patnjama Kristovim i na taj način doprinose i našem rastu u vjeri, nadi i ljubavi, molimo te. Našu pokojnu braću i sestre, osobito pokojne župnike i redovnice, te suradnike laike koji su djelovali u našoj župi, pridruži ih nebeskoj radosti zajedno sa svetim Josipom i sa svima svetima, molimo te. Usliši nebeski Oče ove naše izrečene molitve. Mnogo ih je i neizrečenih u našim srcima i njih usliši i primi
po svome Sinu Isusu Kristu, koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Svečane liturgije kojim smo započeli vašu službu. Župnika u župi koji je utemeljio blaženi Alojzije Stepinac u jubilarnoj 75. godišnjici koju proslavljamo ove godine. Poseban pozdrav upućujem prijestom biskupu dr. Ivanu Šašku koji vas je svečano uveo u vašu tešku i odgovornu službu. Cijenjeni veličasni Damire, mogu reći župniče svetog Josipa, dobrodošli u župu u kojoj vjerni puk već 75 godina čuva svoju vjeru. Dobrodošli u župu u kojoj je prvi župnik prečasni Ivan Gašper zavjetovao, svetom Josipu, kao što je to učinio i Hrvatski sabor u ime hrvatskog naroda prije 325 godina. To je dio tradicije i povijesti. Mi danas ni u kom slučaju ne želimo biti generacija s kojom će ta tradicija izumriti. Upravo zato molimo se da se po vašoj službi u našoj župi snaga Duha Svetoga prenese na sve nas, da potvrdimo krsnu milost zajedništvo jedne svete katoličke i apostolske crkve. Molimo da milost Božja prožme cijelu našu župu, da bismo prihvatili vaš primjer spremnosti na službu i žrtvu. Vjerujte, služba koju ste prihvatili nosi sa sobom teret, ali i neusporedivo više radosti i zadovoljstva. Poslužit ću se na kraju tekstom koji sam nedavno pročitao na jednoj svetoj sličici, malo sam ga preuredio za današnji dan. Prošlost našeg novog župnika, gospodine, povjeravamo tvojom milosrđu. Njegovu sadašnjost, tvoje ljubavi, a njegovu budućnost, tvoje providnosti. Dobro nam došlo. Što reći? Poslužit ću se riječima svetoga Pavla. Ne dođoh vam s mnoštvom uzvišenih riječi. Dolazim vam otvorena srca i željom radosnog svećeničkog služenja. Božom providnošću i trenutnim pastoralnim okolnostima naše mjesne crkve određen sam za upravitelja ove župne zajednice svetoga Josipa. Crkva me postavila za starješinu. Malo neobično, tek su mi 32 godine. No ponovno vapim sa svetim Pavlom što je napisao u poslanici Timoteju: ne prezirite njegove mladosti, ne prezirite i vi moje mladosti. U postupnom upoznavanju i rastu Božoj riječi dajmo si svi zajedno priliku otkrivanja ljepote nesebične suradnje i izgradnje župnog i crkvenog zajedništva. Svoju svećeničku službu želim živjeti sukladno riječima koje smo čuli u kratkom životopisu, a koje su bile odabrane za slavlje moje mlade mise. Živjeti s Kristom, ljubiti s Marijom i svjedočiti s crkvom. Živjeti s Kristom upućuje me u ljepotu svećeničkog poziva. To je život predan istini, ljubavi i putu koji vodi nepoznatim stazama do poznatog odredišta, a to je Božje kraljestvo. Nepoznat put doveo me k vama.
A sada želim zajedno s vama otkrivati ljepotu Božje ljubavi, ljubavi koja se nesebično daruje. Tu nesebičnost poneprije očekujem od samoga sebe, a zatim i od vas. Nesebičnost darivati svoje talente u izgradnji našeg župnog zajedništva. Župa je prvo mjesto ostvarenja našeg kršćanskog poziva. To je mjesto u kome se poznajemo. Tu brat nam je svaki. To je mjesto našega odrastanja, primanja sakramenata i sazrijevanja u kršćanskom pozivu. No župa je i stvarnost koja poznaje mijene vremena. Poznaje promjenu, nove ljude i događaje. U nizu tih promjena uključen sam i ja, svjestan kako svoju službu trebam graditi na poštivanju povijesti ove zajednice i oni koji su svoj život ugradili kao živo kamenje u ovaj duhovni dom. Zato smo i u današnjoj Euharistiji koristili kalež kojega je od 25. obljetnici svećeništva od vjernika ove župe primio prvi župnik ove župne zajednice, velečasni Ivan Gašpert. Taj kalež upućuje na niz vrlih svećenika koji su služili i utrli put, ne baš lako, sve do današnjeg dana. Tu treba spomenuti i župnike Augustina Polija, Josipa Kupića, Ivana Filipčića i dosadašnjeg župnika Antona Vukmanića, koji su svaki na svoj način i prema vlastitim sposobnostima gradili ovu župu i duhovno i materijalno. Oni su pokazali pravu sliku onoga živjeti s Kristom. Ljubiti s Marijom. Taj dio gesta upućuje na nježnu majčinsku ljubav, na ljubav koja uvijek bdije. Tijekom vremena provedenog u nadbiskupskom bogoslovnom sjemeništu u Zagrebu, kao odgojitelj budućih svećenika, uvijek sam poučavao bogoslove kako svećenik treba voljeti one kojima služi. Poput majke treba ih roditi u svome srcu i njegujući ih privesti Kristu. Ovo, ljubiti s Marijom, upućuje na onu ljudsku dimenziju, biti čovjek. Samo želim biti čovjek, i to Boži čovjek, koji će znati dijeliti s vama i dobro i zlo, suosjećati, bodriti, savjetovati, ali i koriti kada je to potrebno. Ono biti čovjek i biti svećenik koji očinski ljubi znači progovoriti srcem srcu. Samo kad su srca blizu, može se čuti i razumjeti. Stoga, pomozite mi biti duhovnim ocem ove zajednice, koji će znati progovoriti srce, uvijek birajući one riječi koje će hrabriti, ali i one riječi koje neće podilaziti i voditi lažnim putovima. I na kraju, ostaje svjedočenje. Svjedočenje s crkvom, u crkvi i za crkvu. Samo onaj koji istinski voli crkvu može s njom i za nju svjedočiti. Ovo svjedočanstvo crpi snagu u Euharistiji, koja je središte našeg župnog, ali i crkvenog okupljanja. Ovdje sabrani u Kristu i nahranjeni njegovim tijelom, možemo izvršiti poslanje koje nam proizlazi iz slavlja Euharistije, svjedočiti s crkvom. Ovo svjedočenje povezano je s mnoštvom različitih skupina i zajednica koje se okupljaju u našoj župi. Sve ove zajednice treba izgrađivati, sve ove zajednice trebaju izgrađivati crkveno zajedništvo i svjedočiti ljepotu onoga biti zajedno u Kristu. Crkva, župa, zajednica u sebi razdijeljena ne može opstati. Želim kao upravitelj župe uvijek bdjeti nad jedinstvom župe. U tome želim i vašu pomoć. I na kraju, moja nova braća i sestre, preporučam se vašim molitvama. Molite za mene. Molite za moje suradnike, osobito župnog vikara Jakova i za sve one koji svojim smirnim zalaganjem izgrađuju svoje sposobnosti i svoje živote u ovu našu župnu zajednicu. Hvala i svima onima koji su nesebično pridonijeli za ostvarenje ovoga slavlja.
Osobito hvala onima koji su mi bili blizi u trenutku kad sam preuzeo i kad sam došao u župu. I na kraju nam ostaje odjek. Živimo s Kristom, ljubimo s Marijom, svjedočimo s crkvom i sve to pod moćnim zagovorom našega zaštitnika, svetoga Josipa. Hvala lijepo. Znajući da bez Gospodina ne možemo učiniti ništa, molimo ga za blagoslov koji su tako lijepo uveli i naši pjevači kojima od srca zahvaljujem. Ovdje nama je jako toplo, vama gore sigurno još toplije, ali upravo ova toplina zajedništva neka nas upućuje na duhovnu blizinu koju možemo postići uz Božji blagoslov. Gospodin s vama. Ime Gospodnje blagoslovljeno. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Blagoslovio vas, čuvao i pratio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u mir.